poštovani novinari i poštovani građani. Od današnjeg dana vidjet ćemo je li Hrvatska iole pravna država ili Ustav i zakoni Republike Hrvatske se primjenjuju drugačije na članove HDZ-a i SDP-a i na članove oporbenih stranaka, odnosno stranke Pravo i pravda. Znači, HDZ mi je putem mandatno-imunitetnog povjerenstva Sabora ukrao saborski mandat. Ja sam podnio kao i gospodin Andrej Plenković, kao Biljana Borzan, kao Tonino Picula, kao Ruža Tomašić, podnio prijedlog za mirovanje saborskog mandata jer sam bio zastupnik u Europskom parlamentu. Njima je Sabor odobrio. I oni su imali saborski mandat u mirovanju dok su bili zastupnici u Europskom parlamentu. Nikola Vuljanić je nakon prestanka mandata u Europskom parlamentu aktivirao svoj mandat u mirovanju i postao je saborski zastupnik. Ovo nije prvi put da mi je HDZ ukrao mandat. 2015. godine ukrali su mi i mandat člana Državnog sudbenog vijeća. Tada Ustav je bio izmijenjen 2013. godine i rečeno je da nitko ne može više od dva puta biti predsjednik Republike Hrvatske i član Državnog sudbenog vijeća. Protivno Ustavu, izabran je kandidat koji je već dva puta ranije bio član Državnog sudbenog vijeća, a moja tužba Ustavnom sudu je odbačena sa potpuno smiješnim argumentima i oni su glasili da mandat prvi nije odradio do kraja. Što bi značilo da sada Zoran Milanović može svaki mandat dan prije dati ostavku i biti sljedećih 50 godina predsjednik. Drugi razlog im je bio gdje su rekli da Ustav ne ide unazad. Zamislite, a taj isti Ustav je bio izmijenjen da ne zastarijevaju pretvorbeni zločini, kaznena djela vezana uz pretvorbu i privatizaciju. Znači, naravno da ide. Zato se i mijenja Ustava, ne mijenjaju se zakon. Međutim, ovdje to sve nije odlučno. To će biti pitanje naknada šteta, to će biti pitanja da su Plenković i ekipa bili nezakonito u Europskom parlamentu, jer prema tumačenju koje je meni dalo mandatno-imunitetsko povjerenstvo, njima je morao prestati odmah mandat i oni su nezakonito uzeli 1,5 milijuna eura od strane Europskog parlamenta. Je li im je stavljanje u mirovanje, točno tako je meni upućen dopis da ja ne mogu, jel će mi odmah prestati mandat. Jel će oni obavijestiti Europski parlament? Zašto u tom slučaju nisu obavijestili Europski parlament i zašto tim ljudima nije prestao mandat u Europskom parlamentu? Dakle, radi se o 1,5 milijuna eura. Ovdje sada se ne radi o mom mandatu. Moj mandat je ukraden i on je prestao. Ovdje se radi o pravu stranke iz temeljem članka 42 zakona, koji je izmijenjen 2015. godine na način da uvijek mandat mora ostati stranci. Nitko osim stranke ne može odrediti zamjenika saborskom zastupniku. Nitko. Kada je umro Ivica Račan, tada SDP nije odredio zamjenika. I mandat je ostao prazan. Zašto? Zato što se nitko drugi, niti druga politička stranka, niti koalicijski partner, niti Sabor, niti bilo koje to tijelo Sabora ne može mandat stranke dati drugome. Kažu da Sabor može imati manje od 151 člana. Ne može. Zakon, znači, ako postoji prijedlog stranke, ne može imati manje. Zakon je vrlo jasan u izboru zastupnika u Europski parlament, u Hrvatski sabor. On kaže, znači, po jedinicama ima 14 mandata i mandate dobivaju stranke. Točno je izraz dobiva stranka. Dakle, u mom prijedlogu nije prijedlog mene, kao Mislava Kolakušića, bivšeg zastupnika u Hrvatskom saboru, nego je zahtjev za određivanje zamjenika Dražanu Dizdaru, koji, nažalost, iz osobnih razloga, nije mogao u punini obnašati cijeli mandat, jer da je mogao do ovog, ja ga ne bi ni podnosio. Odnosno, stranka bi i dalje ostala uz njega, zato smo ga i predložili, zato je on bio jedini moj zamjenik na listi i stranka Pravo i pravda, dakle, nema drugih osoba koje bi mogla predložiti. Znači, ja sam jedina osoba. Sad je pitanje, hoće li se nastaviti u ovom kršenju zakona? Ako se nastavlja kršenje zakona, onda se moramo obratiti Europskom parlamentu da zahtjeva 1,5 milijuna eura koje su te ljudi dobili. Zato što su oni bili nezakoniti. Netko je unutar Sabora mora odgovarati. Zašto prilikom podnošenja zahtjeva za mirovanje je tome udovoljeno, a nije obavješten Europski parlament da tim ljudima prestaje mandat? Zašto? Znači, pet osoba puta 300.000 eura minimalno. Svi znate kako to ide. To je 1,5 milijuna eura.
Znači, ovo je jedina prilika da se ta nezakonitost ispravi, znači da napokon budemo mrvicu pravna država i da se dopusti pravo pravdi da ima zastupnika u Hrvatskom saboru kojeg su građani Republike Hrvatske izabrali na izborima. Sve ostalo je znači još veće kršenje Ustava i zakona, zato što Ustav kaže u članku 10, pardon, ili 14, sad nisam točno siguran, znači kaže svi su jednaki pred zakonom. Dakle, ja nisam jednak pred zakonom. Da sam jednak pred zakonom kao Plenković i Ruža Tomašić, onda bi ja bio, imao bi mandat u mirovanju i ja bi ga nakon proteka 6 mjeseci povukao. Dakle, ja nisam jednak i pravdu tu ćemo ostvarivati do kraja.